predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravići sutra u poseti Banja Luci i Republici Srpskoj. Plan posete jeste da će prvo u jutarnjim časovima zajedno sa predsjednikom Dodikom posetiti Univerzitetski klinički centar Republike Srpske, gdje će biti uručena donacija Srbije, u pitanju je 15 sanitetskih vozila za 15 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Poslije toga će posjetiti mjesnu zajednicu Petrićevac, gdje se zajednički finansiraju vlada Republike Srbije i grad Banja Luka izgradnju jednog višenamjenskog objekta u kojem će biti vrtić za neki 100 mališana, ali i ambulanta doma zdravlja, kao i kancelarije mjesne zajednice. Poslije toga će posjetiti i lokaciju na kojoj se gradi srpsko-ruski hram, Srpske pravoslavne crkve, i naravno poslije toga će biti i u vladi Republike Srpske održan sastanak sa svim zvaničnicima Republike Srpske. Dakle, osim gospodina Dodika, prisustvovaće i predsjednica Republike Srpske, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, kao i predsjedavajući savjeta ministara BiH. Dakle, sve ovo samo je još jedan od dokaza izuzetnih odnosa, bratskih odnosa, možemo slobodno reći, Srpske i Srbije, koji će u narednom periodu, uvjeren sam, biti samo dobro.